Ja sam Lorina Stac, članica kazališta Jak iz Malog Lošinja. Inače sam voditelj podmlatka našeg kazališta. Ništa ne čujem. Tvoj lik je takav kakav je. A vidi, vidi, ti tamo mate sopce, ajde da razite vam, mama. Lori je za nas, ona nama jako puno znači, jako nam je pomogla da shvatimo kako treba se ponašati na pozornici i što zapravo gluma znači. Ja to radim zato što ja to volim raditi, što se ovdje osjećam super i što se na ovim daskama osjećam kao doma i što sam ovdje, kao što vidite, najniže od svih. Najmanje od svih. Inače, naša Lori ima jedan uvijek isti odgovor. Kad je pitate da nešto odradi, ona kaže hoću, odradit ćemo to zajedno i bit će super, super. I sve u redu.